13 mjeseci nakon izbora, lideri SDA i HDZ-a Bakir Izetbegović i Dragan Čović odredili su rokove za traženje rješenja u vezi sa izmjenama izbornog zakonodavstva kao glavne kočnice za uspostavljanje vlasti na federalnom nivou. Nakon sastanka stranačkih delegacija, Izetbegović i Čović su kazali kako buduće izmjene prvenstveno treba da ispoštuju odluke suda u Strasburu i Ustavnog suda BiH, a tiču se izbora u Mostaru, načina biranja delegata u Federalnom domu naroda, te izbora hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Vjerujem da ćemo napraviti jedan precizan plan kako da ove dvije stranke, ja se nadam do kraja idućeg tjedna, možemo ponuditi neka rješenja kao jedan zajednički sadržatelj našeg grada, pa da onda eventualno uključimo sve druge koje treba uključiti. Dakle, kada napravimo jedan orijentacioni okvir, tada ćemo uključiti i koalicione partnere SBB i DF. Ja sam tako dogovorio sa njihovim predsjednicima da jedan okvir prvo napravimo, jedan dinamički plan, a zatim ako uspijemo sa njima postići dogovora, mislim da ima šanse, onda bi naravno to sve išlo dalje kroz proceduru unutar parlamenta.